moje ime je Ana Brundula, anesteziolog sam i radim u ambulanti za bol Poliklinika Ambruševa. Ambulanta za bol je specijalizirana ambulanta za liječenje boli. U Hrvatskoj ne postoji specijalizacija iz liječenja boli, zato u toj ambulanti radi različiti specijalisti, najčešće anesteziolozi, neurolozi i druge struke. Ako je bol dio vaše svakodnevice, ako remeti vašu rutinu, funkcionalnost, radnu sposobnost i san, to su znakovi kada morate zatražiti našu pomoć. Sve počinje zapravo tim prvim pregledom koji se temelji na uzimanju anamnestičkih podataka, na fizikalnom pregledu pacijenta, na uzimanju i proučavanju medicinske dokumentacije od strane pacijenta. Tada liječnik i pacijent zajedno dogovaraju najoptimalniji terapijski plan. Moramo naglasiti da je zapravo liječenje boli jedan kontinuiran proces gdje mi u svakom novom pregledu definiramo što smo učinili i što nam dalje slijedi kako bi optimalizirali liječenje boli. Ukoliko bol ne liječimo, ona iz akutnog stanja prelazi u jedno kronično stanje koje je bolest samo za sebi. Ono što je isto važno naglasiti je da nekad bol liječimo i prije nego što je ona nastala. Dakle, dajemo analgetike prije svakog nekog bolnog endoskopskog, dijagnostičkog zahvata ili operativnog, upravo zato da se bol ne bi ni razvila. Da bi se bol mogla liječiti, važno je definirati tip i jačinu boli i tada planirati, stvoriti neki terapijski plan. Jačinu boli određujemo prema vizualno-analnoj ili numeričkoj skali. Bol se može liječiti farmakološkim metodama, dakle lijekovima koje primjenjujemo na usta, putem injekcija, infuzija ili putem flastera kroz kožu, ili nefarmakološkim metodama, primjerice akupunktura, akupresura ili blokade trigger točki. U liječenju boli u užem smislu primjenjujemo analgetike, znači lijekove koji su isključivo namijenjeni liječenju boli. Osim analgetika možemo primijeniti i druge lijekove koje najčešće koristimo u liječenju kronične boli, primjerice antidepresive, antiepileptike. Važno je naglasiti da u Hrvatskoj još uvijek postoji bojazan od primjene opijata u liječenju jake boli. Morate znati da je primjena opioida sigurna ukoliko ste savjetovani od strane stručnjaka za liječenje boli. Akupunktura je metoda tradicionalne kineske medicine priznata od Svjetske zdravstvene organizacije. Stimulacijom akupunkturnih točaka dolazi do inhibicije prenosa boli i do oslobađanja endorfina. Navedeno je dokazano znanstvenim radovima. Posebnost naše Poliklinike Ambruševa je u individualnom pristupu svakom pacijentu. Ukoliko želite poboljšati kvalitetu svog života, dođite u Polikliniku Ambruševa.